prije svega lijepi pozdrav svima. Ja ću vam pročitati kratko obraćanje vezano za čelosti događaj iz ono što predstoji. Poštovani žitelji Vukovarsko-srijemske županije, poštovani predstavnici medija, obzirom na veliki interes javnosti, dužan sam se obratiti vezano za sinoćnju nesreću, prometnu nezgodu za koje sam mišljenja kako je prouzročio automobil koji se ubacivao u kolonu, a u koji sam udario svojim vozilom, ne mogavši se zaustaviti. Ne želeći otežavati rad županije, mojih suradnika, zbog ogromnih pritisaka na instituciju županije, na moje obitelj, smatram moralnim činom sa današnjim danom podnijeti na poziv ostavku na mjesto župana Vukovarsko-srijemske županije. Svima koje sam tijekom mandata na bilo koji način povrijedio ili zapostavio, zahvaljujem se svima koji su mi u proteklom razdoblju davali bezrezervnu potporu, svim svojim suradnicima na predanom radu i povjerenju koje smo međusobno izgradili, najveže ne samo dobra poslovna suradnja, nego i prijateljstvo. U konačnici, hvala svima vama, hvala medijima koji su u ovim turbulentnim vremenima korektno izvještavali o svim događanjima u Vukovarsko-srijemskoj županiji. Toliko od bivšeg župana, VSŽ, doviđenja. Župana, ostajete li u Vukovarsku? Doviđenja.